cijenjeni prijatelji, evo nas u organizaciji Novavita. Ovdje smo došli zahvaljujući članovima Humanitarnog fonda iz Atlante, tačnije članovi, donatori su članovi Humanitarnog fonda iz Atlante, Azur Osman Bašić, 850 konvertibilnih maraka i Amela Avdić iz Virginije, 150 konvertibilnih maraka. Ukupna donacija iznosi 1000 konvertibilnih maraka. Mi razgovaramo sa Edinom, ženom koja vodi ovo udruženje i koja je evo okupila dječicu oko sebe. Evo nas, došli smo ovdje da vam uručimo ovu donaciju koja vam vjerovatno puno znači. Poštovanje, assalamu alaikum, poštovanje. Ja bih željela da se zahvalim, pozdravim prvo sve i zahvalim se na donaciji koja će nam naravno puno značiti. Mi smo evo upravo završili sa okupacijonom terapijom, imali smo djecu. Znači, naše udruženje djeluje na području Federacije Bosne i Hercegovine sa sjedištem u Sarajevu. Znači, imamo znači u udruženju majke, žene žrtve nasilja, znači smo bazirani na to, samohrane majke i djecu s posebnim potrebama i djecu sa bilo kakvim nedostatkom, znači onako. Ja time također podržavamo, isto također imamo razno razne radionice, najviše imamo okupacijalnu terapiju, fizioterapiju, logopedsko savjetovalište, defektologa, doktora opće medicine, medicinsku sestru, tako da djelujemo znači, na nivou federacije, obuhvatamo znači, kanton Sarajevo u kojem smo sa sjedištem, a i šire, također imamo znači, podjelu naših prehrambenih paketa za Unsko-sanski kanton, vrlo dobro smo saradnje ostvarili sa općinom Cazin, gdje su nam centar za socijalni rad, doma zdravlja kao partneri pomogli da nađemo i dođemo do porodica, majke sa djecom sa posebnim potrebama koje su se pri liječenju u Sarajevo, znači uključili u naš ovdje centar, dnevni koji je još uvijek na početku. Mi dosta, znači, kroz naš centar trebamo i novčanu i podršku i znači onako nekako da zajedno u stvari da napravimo jedan dnevni centar tipa kao vrtić koji bi pomagao toj djeci. Dakle, mi smo donijeli ovu donaciju, uručili da se zahvalimo još jednom donatorima koji su zaista evo izašli u susret i našli vam se pri ruci. Neka vam je sretan i hajirli rad ako Bog da. Hvala, ja bih da se zahvalim donatorima, znači gospođi koja nam je donirala, gospodinu novac, da vam dragi Bog znači da se najbolje vam, vašoj porodici, ovo će zaista koristiti na naš centar, da ga dalje opremimo, znači također pošto nam nastupa mjesec Ramazan, ja ću iskoristiti dio novca da pripremim ramazanske pakete, znači i da podijelim. Ja ću biti slobodna da gospođi Muniri onaj dam jedan izvještaj u vidu fiskalnog računa i naravno onog što sam ja podijela, čisto da bi zbog kroz udruženja opravdala i sebe i naravno da donatori koji su donirali taj novac znaju gdje je otišao njihov novac.